jedna pesma koja je napravila prijelaz. To je ovo posljednja pesma koju sam napisao kada sam prestao da pišem. Kada sam imao 25 godina, ja sam napisao jednu pesmu i tada sam prestao da pišem. I 17 godina punih sam zaboravio da sam pisac. Meni je jako draga, jer me podsjeća na te moje planine gdje sam rođen. Pesma se zove Što plačeš, Milija. I osuši se suza u kraju mog oka, ko cvijet u brdima bosanskim, i nestaše ptice crne i nijeme s trešnjama rascvjetalim. Pa ipak, zašto si pregazila rijeku bosonoga djevojko i ostavila dane da plaću za tobom, tvoja stopala i kosa na mjesečini? Pitali su me, što plačeš, Milija? A nisu vidjeli naše poglede istopljene i moje ruke drhtave što skidaju nevinost tvog tijela u mraku sobe s mirisom dunja. Znam, ovo su posljednji izlivi moje nježnosti. Pa ipak, kad prođu dani, kad zaboravim slutnje i nade, ideale, kad se oženim i dobijem dvoje djece i kad me svi napuste i ostanem sam u brdima, možda ću tad, ili ništa neću, sem tako star preko rijeke, ostati zagledan u daljinu.